šok i nevjerica u središtu Zagreba. U sitnim noćnim satima iz Tesline ulice u Zagrebu ukraden je spomenik našem svjetskom velikanu Nikoli Tesli, djelo akademskog kipara Ivana Meštrovića. Nakon anonimne dojave o nestanku spomenika, djelatnici policijske uprave Zagrebačke ogradili su teren i obavili očevid. S obzirom na to da spomenik Tesli prema saznanjima stručnjaka teži barem 2 tone, policija sumnja da je riječ o dobro organiziranoj, koordiniranoj i pomno smišljenoj akciji više nepoznatih počinitelja. Danas u Teslinoj ulici na izgled uobičajen radni dan. Pa evo, ne mogu sebi doći. To je jednostavno spomenik pored kojeg svaki dan prođem i kojeg pogledam, i tako da je to jednostavno dio Zagreba. Nisam primijetio da je nestao, jer to uopće nije spomenik bio. Treba još neke dodati. On neke kaj nije spomenik, to ne bude nestati. Ne? Ja se nadam da je sad na nekom boljem mjestu. Možda su za sekundarne sirovine ga odnijeli, to ima vjerojatno dosta težine. Pa sigurno je nestao ili je premješćen u Makedoniji, jer tamo stvarno imamo sve i svašta više od spomenika. Ne znam kako to objasniti. One koje to napravio, treba ga kazniti. U jutarnjim satima dobili smo anonimnu dojavu da se Teslin spomenik od sinoć opet nalazi na Institutu Ruđer Bošković, gdje je prema želji kipara Ivana Meštrovića bio godinama postavljen prije njegova premještanja u Teslinu ulicu 2006. Očevid još traje, međutim djelatnici instituta tvrde da ne znaju tko je spomenik vratio u park instituta. Ja sam danas došao na posao i tu sam ga zatekao. Baš sam se iznenadio jer u zadnjih par godina je bio u Teslinoj ulici gdje ga zapravo nisam vidio, jer je toliko velik da tamo čovjek prođe pa ga ne vidi. Ali kad dođe na Ruđer, ono ga može vidjeti jer je tu uklopljen u taj prostor. Mišljenja su podijeljena, neki su oduševljeni, a neki su ravnodušni, kao inače. Znanstvena javnost je često vrlo ravnodušna prema onome što se dešava oko nje. U povodu nestanka spomenika Nikoli Tesli, danas se oglasio i zagrebački gradonačelnik Milan Bandić. Hvala Bogu, neka pravne institucije države rade svoj posao. Kako neslužbeno doznajemo iz povjerljivih izvora, policija pažljivo pregledava snimke trodnevnog simpozija Problem spomenika Spomenik danas, koji je prošlog tjedna održan u galeriji Antuna Augustinčića u Klanjcu. Najugledniji hrvatski povjesničari umjetnosti na tom su skupu oštro kritizirali politiku koja ne poštuje mišljenje struke i vandalski naručuje, postavlja ili premješta spomenike. Što se točno dogodilo sa spomenikom Nikoli Tesli pokazat će policijska istraga i naravno vrijeme.